Posljednja utakmica sezone, jadranski derbi, finale kupa, 1000 navijača iz Rijeke kreće trajektom za Split. Hajduk hvata svoj prvi trofej nakon 9 godina. Rijeka je 6 puta zaredom pobeđivala u finalu kupa. Pa jel može bolje od toga? Naravno da ne može, jedino mi nije jasno koji se biser sjetio da finale kupa stavi da se igra u četvrtak. To je dan smjera. Da. Ma to je dan plakanja, Žečko. Kad gledaš ovo što se događa i što će još biti, ja mislim da smo... Kaj se da mi imaju stranci smijati? Došli su u Hrvatsku kruh jesti. Pozdrav lažovi i dobrodošli na zagrijavanje za ovo finale kupa danas. Da ne trkeljam previše u vodu, udrite jedan like, subscribe-ajte se na kanal ako već niste, udrite zvonce da vam dolaze obavijesti kad izađe svaki novi video. Instagram je @lažno9 i za sve one koji žele mogu postati i naši patroni, podržati nas nekom simboličnom pretplatom, tek toliko da imamo za burek i ćevape, a za uzvrat ćete naravno nešto i dobiti od nas. Link je u opisu, idemo na intro i krećemo na zagrijavanje. E tako, sad možemo laganini krenuti, iako nemam pojma uopće odakle da krenem. Možda najbolje s onim što sam spomenuo u uvodu. Dakle, trajekt Marco Polo s oko 1000 navijača Rijeke krenuo je sinoć prema Dalmaciji. Kaže brod Marco Polo, u organizaciji kluba navijača Armada je primjerice isplovio još u ponoć s preko 1000 najvatrenijih navijača kojima je Poljud posljednja stanica ovog kružnog putovanja. I ovaj, kao što smo to navikli u nekim slučajevima, ne mislim samo pri gostovanjima na Poljudu nego i u Zagrebu, ali nećemo naravno o tome, to nam baš nije tema danas. Idemo dalje, kaže, znaju kako do kupa dobili su zadnjih 6 finalnih dvoboja. Kaže, Rijeka kao klub naprosto je s vremenom stvorila tradiciju ne dobrih nego odličnih igara u finalima u posljednjih 10 godina, odnosno od dolaska Damira Miškovića na čelo kluba s Kvarnera. Bijeli su trofej namijenjen pobjedniku kupa podigli čak 4 puta, dodamo li tome još 2 naslova u eri Roberta Ježića, od kojih je jedan osvojen upravo u finalu s Hajdukom. Dolazimo do frapantne činjenice da su nogometaši Rijeke, bez obzira na igrače koji su tada imali, baš kao i trenere koji su ih vodili, bili uspješni u posljednjih 6 finala. Jedino izgubljeno finale u eri neovisne Hrvatske, bijeli imaju protiv Dinama kojih su uspješno premostili još u četvrtfinalu ovo sezonskog izdanja. Da, Rijeka je fantastična u finalima, kada već dođe do finala kupa, no s druge strane trener Rijeke Goran Tomić, ako se dobro sjećam, nema još niti jedan osvojen trofej u svojoj karijeri, tako da će pogotovo njemu biti velika motivacija večeras, prije nego se, pretpostavljam, oprosti od Rijeke i preuzme klupu Dinama. Vjerujem da će stvarno željeti pobijediti u ovom finalu. Međutim, što se tiče motivacije, mislim da je Hajduku neće nimalo nedostajati. Znači, Hajduk je zadnji puta 2013. osvojio kup Hrvatske i to je ujedno bio i posljednji Hajdukov trofej. Suša jako dugo traje i s obzirom na sve što smo vidjeli ove sezone, s obzirom na odličan rad Hajdukove uprave na čelu sa Jakobušićem i prije svega Nikoličiusom, znači vidjeli smo puno novih lica, puno kvalitetnih igrača koji su stigli na Poljud. Ja mislim da će oni ipak imati jedan barem mali motiv više od same Rijeke. Na primjer, Marko Livaja u cijeloj karijeri osvojio je samo jedan trofej i to je bilo prvenstvo Grčke sa AEK-om. Tako da, kaže, Hajduk je motiviran, ali posjeduje kvalitetu koja podržava motiv. Marko Livaja glavni je nositelj kvalitete, igrač koji u Hajduku došao da bi osvajao trofeje. Da! 4 puta susreli su se Hajduk i Rijeka ove sezone u prvenstvu Hrvatske. 2 puta pobjedio je Hajduk na Rujevici, 2 puta Rijeka na Poljudu, a zanimljivo je to da su trener Goran Tomić i Dambrauskas od ta 4 dvoboja 3 puta odmjerili snage, pa je tako Dambrauskas ove sezone Tomića 2 puta pobjedio uz 1 poraz. Ali samo se večeras igra finale, stoga je zanimljiva analiza kakve pouke do sada mogao izvući Dambrauskas u ogledima s Rijekom. U prvom ogledu kontra Tomićeve Rijeke u studenom prošle godine, Dambrauskas je došao do prve velike pobjede, uz veliki osmijeh sreće, mora se priznati. Litavac je počeo s trojicom u obrani, ali pobjedu mu je u završnici donio povratak na 4 u zadnjoj liniji.
Dambrovskas se krenuo ofenzivnije pri rezultatu 1-2, izvadio stopera na travnjak, poslao dva napadača, vrativši formaciju na 4 obrani. Otvorio se Hajduk, odigrao napadački i uzeo 3 boda pogotkom Mlakara. Da, te tekme se sjećamo, bila je vrlo uzbudljiva i po meni ne bi bilo nepošteno da je tu Rijeka uzela barem bod. Međutim, u drugom susretu s Rijekom izgubio je Dambrovskas na poljudu zahvaljujući pojedinačnim greškama u obrani. Dva puta je pogriješio Fero kod prvog i trećeg pogotka, u oba navrata loša je reakcija bila u skok igri nakon prekida. U trećem ogledu ponovo je Dambrovskas slavio na Rujevici, uvjerljivo baš kako i rezultat od 3-0 potvrđuje. Pressing od prve minute, visoko postavljeni bekovi, dva špica koji su otvarali prostor izvlačeći se na krila, te Krovinović u ulozi Pirla. U zadnjoj utakmici, znači Rijeke i Hajduka na Rujevici, gdje je Hajduk izdominirao i razmontirao je stvarno Rijeku i bilo je to prvo poluvrijeme, bilo jedno od najboljih poluvremena, pa mislim čak cijele sezone. U drugom je Hajduk, sjećamo se, malo spustio nogu sa gasa i priveo je mirno utakmicu kraju bez da je išta riskirao. I ako ćemo suditi po toj utakmici, ako će opet sve biti isto, onda bi Hajduk tu, možemo reći, bio favorit. Međutim, ostaje pitanje zašto je Tomić igrao sa četvoricom u zadnjoj liniji na toj utakmici, a vidjelo se, dva puta je tuko Hajduk u Splitu, igrao je sa formacijom gdje je imao 3 stopera i činilo se da je Tomić tu, neću reći da je namjerno izgubio, naravno niko neće namjerno izgubiti, ali malo je skrivao adute, možda je i ružno je reći dobro ispalo da je Hajduk pobjedio s visokih 3-0, pa će možda pomisliti lako ćemo danas na poljudu, međutim to su već ono bajke za malu djecu, naravno da će biti jedni i drugi full koncentrirani, igra se 90 minuta, po meni velikih favorita nema i tu će odlučivati stvarno detalji. E sad se možemo još baciti na neku izjavu Dambrauskasa i Tomića, pa da onda i pređemo na sastave. Tomić na pitanje hoće li spremiti neko iznenađenje za finale, on kaže vidjet ćete na utakmici, ali ne može biti prevelikih iznenađenja. Što se tiče Drmića, kaže nije igrao 2 utakmice, ali u odličnom je stanju i bit će u prvoj postavi. I veli očito Rijeci odgovara igrati na poljudu gdje je veliki pritisak na Hajduk. U finalu su šanse 50-50, ali pun stadion nosi određen teret favoritu, a mi smo pokazali da možemo uspješno igrati u takvoj atmosferi. Je li ovo najveća utakmica u trenerskoj karijeri Gorana Tomića? Kaže, moglo bi se reći, nije mi prvo finale, ali definitivno je jedna od najvećih u mojoj karijeri. Dambrauskas pa kaže, vjerujem da će ova utakmica donijeti sreću Splitu i našim navijačima. Najvažnija u karijeri? Ne želim špekulirati o tome, svaka sljedeća je najvažnija. Je li momčad psihički i fizički spremna, ima li ozlijeđenih? Važno je što ćemo mi napraviti, a tko je spreman ili nije, nije ni važno. Imamo plan za utakmicu, finala su posebna, već sam vodio takve utakmice, malo više želje, sreće u presudnim detaljima. U hotelu imamo 22 igrača za utakmicu, a svi pucaju želje za nastupom, fokus obje momčadi bit će na najvišoj razini. Mi želimo odigrati pravu utakmicu. Što se tiče zdravlja u oba tabora, mislim da tu Goran Tomić ipak malo bolje stoji. Kaže, nedostaju Liber i Merkulov koji su ozlijeđeni, tako da će Tomić imati full najjaču postavu, s tim da je Drmić sad odmarao 2 utakmice, ali je dobio crveni karton 34. kolu, jel tako? A s druge strane, pričalo se, jučer sam čitao na nekim portalima, kao da Kalinić možda neće igrati, međutim opet je osvanula vijest da Kalinić nije propustio je Hajdukov trening, ali je ipak odradio nešto u teretani i 99% da će biti u prvih 11, da će biti spreman, zato je ovo je finale kupa i tu će se igrat i pod injekcijama ako treba, no upitan je dosta Mikanović koji ima ozljedu gležnja i nije sigurno da će nastupiti i to bi mogao biti pa onako poprilično velik udarac za Hajduk zato što je i Lovrenčić ozljeđen, a uz njega još Katić, Edvok i Atanasov. Znači, ako pogledamo postave koje su izbacile Sportske novosti, što se tiče Rijeke, mislim da je jako realno da će ovako izgledati. Labrović na golu, Smolčić, Krešić, Velkovski, znači trojica u zadnjoj liniji, o tom smo pričali prije, ne znam, 2-3 tjedna kad su igrali Rijeka protiv Hajduka na Rujevici. Na bekovima Vukčević, Solano, logično, Selahi, Gnezda, Čerin, Šestice, Pavličić ispred njih, koji će vjerojatno isto biti još malo povučeniji, Vučkić ispred njega i onda Drmić u samom vrhu napada, tako da bi ovo moglo izgledati na momente i kao 3-6-1. Ja vjerujem, jer nekako, ne znam, ja očekujem da će Rijeka igrati
puno strpljiviji, da tako kažem, nego što inače igra, da neće ići u onaj run and gun nogomet, natrčavanje po cijelom terenu, pressing preko cijelog terena, naravno ne cijelu utakmicu, ali vjerujem da će Rijeka igrati najkraće moguće rečeno na kontranapade protiv Hajduka, jer Hajduk je u zadnjih nekoliko kola, ne znam, ja sam dobio osjećaj da Hajduk igra baš odlično. I nekako imam feeling ko da su počeli sazrijevati, da je ta ekipa, možda im je trebalo još 6 mjeseci od kad su došli Grgić i Mikanović, Kalinić, da se to sve još malo, da se stope jedni uz druge, tako da vjerujem da je Hajduk ipak, i naravno zbog Poljuda koji će biti pun krcat, da će ipak biti lagani favorit protiv Rijeke. Što se tiče Hajdukove momčadi, Kalinić na golu, LS Fero stoperi, Menjak lijevo, Mikanović piše desno, sad rekao sam malo prije da li će tako stvarno i biti, vidjet ćemo. I tu se postavlja pitanje, šta ako ne bude mogao Mikanović, Lovrenčić ne može, ko će igrati desnog beka? Najvjerojatnije u tom slučaju će Čolina opet krpati tu rupu, jer ne vidim neko drugo objašnjenje, osim, to jest mogućnost, osim ako i Dambrauskas ne promijeni pa krene zrcaliti formaciju, pa bi onda tog desnog wingbacka mogao igrati, ne znam, Sahiti, pa teoretski i Ljubičić možda u nekim kombinacijama. A što se tiče veznog reda, kaže Fosati, Grgić, Vuković, ispred njih Krovinović i napred Livaje, Kalinić. Sad kad usporedimo ove dvije postave, mislim da će se velika bitka voditi u samoj sredini terena i tko tu odnese prevagu, taj će vjerojatno i dobiti ovu utakmicu. Plus, mislim da će Hajduk morati dosta pripaziti na Vukčevića, koji meni kroz cijelu sezonu imam osjećaj da se diže i da igra sve bolje i bolje. I zato će mi biti baš zanimljivo gledati tko će čuvati tu desnu stranu Hajdukove obrane, ako ne bude ni Lovrenčića, ni Mikanovića, kako će to izgledati. I tu bi se mogli voditi veliki dvoboj. Vukčević je jednostavno neumoran, ja ne znam koju sam utakmicu gledao, pa frajer sprinta 90 minuta, iz kontre u obranu, iz obrane u kontru, pa ne znam, frajer ko da je dopingiran, i ako Hajduk ne bude imao odgovor za njega, ne znam, vidjet ćemo, bit će zanimljivo, nećemo previše filozofirati oko taktike, jer tak ne možemo znati ko će točno, koji trener će kakvu postavu izvesti na teren, prvih 11, tako da ono, možemo samo glumiti Baba Vangu i pretpostavljati šta bi bilo kad bi bilo. Uglavnom, za kraj kladionice kažu da je Hajduk favorit. Ne smijem stavljati koeficijente na ekran, zato jer odmah to YouTube algoritam prepoznaje i radi pizdarije, tako da koeficijent na Hajduk je 1.80, što je onako, možda bi ja rekao, malo pretjerano, malo ga stavljaju za prevelikog favorita, ali nije mi daleko od istine. Sad kako će se utakmice razvijati, ne znam, ja očekujem da će se Rijeka povući, da će ipak čekati na kontre. Da, nismo iskomentirali to što Murića nema u prvih 11, po meni je logično, baš zato Murić u fazi obrane ne odrađuje ono što bi trebalo i smatram da ga neće Tomić staviti u ovu utakmicu koja će biti, mislim da će više biti rat nego nogomet na terenu. A to nam je usput ujedno i odgovor zašto ga Dalić do sada nije zvao za reprezentaciju, zato jer po meni nije kompletan igrač i ne možeš se na njega osloniti u igri u oba smjera, dakle u napadu i obrani. I sad sam se pogubio u onome što sam želio reći, da sam počeo pričati o koeficijentima. Da, mislim da je Hajduk lagani favorit, ali kupovi su općenito natjecanja u kojima i četvrto ligaš može pobijediti prvo ligaša, tako da bi ja rekao da pravog izrazitog favorita, iako se i na Poljudu igra, njega nema. Znači, Hajduk će vjerojatno imati inicijativu, Rijeka će mu, vjerujem, prepustiti posjed lopte. E sad, koliko će oni od toga u stvari imati u cijeloj utakmici, to ćemo tek vidjeti. Ne bi me čudilo da utakmica završi 0-0, pa da se na kraju možda i pucaju i penali. Tako da, eto, sretno jednima i drugima, neka pobjedi bolji, neka sve na stadionu protekne bez neke problematike. Vama želim da uživate utakmici i vidimo se vjerojatno sutra, gdje ćemo malo proanalizirati ovu tekmu, popričat ćemo malo o njoj i čestitat ćemo naravno pobjedniku Hrvatskog kupa za ovu sezonu. Ekipa, hvala vam i lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku, zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, imamo, ja ćemo sve platiti.
diskoteke.